Poštovani gledatelji, lijep pozdrav. Evo što donosimo u ovotjednom izdanju emisije Kartolina. U općini Klis svečano je otvoren prvi sustav javnih bicikli na području ove općine u sklopu projekta Biraj biciklu. U organizaciji udruge Luško Lito svake se godine održi istoimena manifestacija. Slijede tradicionalne manifestacije, ali i nove ideje. Održana je 10. sjednica Gradskog vijeća grada Ploča, slijedi izvještaj. Svečano je obilježena 25. obljetnica osnutka općine Okrug. Ostanite s nama u sljedećim minutama. U sklopu projekta Biraj biciklu na području općine Klis postavljena su dva terminala, s ukupno 4 električne i 8 klasičnih bicikla. Jedan terminal postavljen je u centru Klisa, a drugi u Prugovu. Ovim projektom zasigurno će se omogućiti bolja povezanost unutar same općine, ali i susjednih općina. Nakon pod strane općina Klis se uključuje ovaj projekt i kroz ITU mehanizam urbana aglomeracije Split ostvaruje ovako nekakve zajedničke projekte koje čine mobilnost građana na dostupnijim, čišćim, zdravijim, pogotovo s obzirom na cijene goriva i na najave javnog prijevoznika o podizanju cijena. Mislim da je ovo nekakva dobra alternativa. Na kraju će ispast da nam je iz Klisa najjeftinije ovako jednom biciklom otići do Splita pa se vratiti Uberom. Siguran sam da će i ovdje u centru Klisa i u Prugovu ovo zaživjeti, a onda ćemo dalje razmatrati nove lokacije kako bismo osigurali što više bicikli. Projekt ima vrijednost od 13,6 milijuna kuna, u sklopu kojeg se nabavlja 41 postaja za bicikle i preko 240 bicikla, što električnih, što običnih. Danas u općini Klis smo postavili 8 običnih bicikla i 4 električne bicikle. Osim nabave sustava za javni biciklu, u gradu Splitu je, kao što znate, već izrađena biciklistička prometnica na trasi Sveti Frane Žnjan, a u gradu Trogiru je trenutačno u izgradnji njihova biciklističko-pješačka staza, te očekujemo da ćemo s projektom, odnosno i postavljanjem ostalog sustava javnih bicikla u ostalim jedinicama lokalne samouprave i završetkom izgradnje biciklističkih staza i traka biti gotovi negdje krajem ljeta. Ukupna vrijednost projekta Biraj biciklu iznosi nešto više od 13,5 milijuna kuna. Projekt je sufinanciran sredstvima Europske unije iz kohezijskog fonda, a u sklopu ITU poziva Urbana mobilnost, razvoj sustava javnih bicikala na području urbane aglomeracije Split. I ove godine održat će se regata Svetoga Ivana, koja se neformalno smatra i službenim početkom Luškog Lita. Centralni događaj svakako je manifestacija Tragu beskraju posvećena našem Oliveru Dragojeviću, koja će ove godine trajati tjedan dana, a osim glazbenog dijela, koji će zaista biti bogat i raznovrstan, biti će organizirane i izložbe i druga prigodna događanja. Utorkom će se kao i do sada održavati večeri folklora, klape će imati svoj dan, a u planu je da se nakon 2 godine održi i prvi glas Vele Luke. Festival djeteta Mala Vela Luka će i ove godine uveseljavati luške mališane, ali i sve one koji će se tih dana zateći u Veloj Luci. Narodna glazba Vela Luka održat će svoj tradicionalni ljetni koncert, s tim da će gostovati u Lombardi, a u planu je i uzvratni susret Narodne glazbe Lombarda. Vaterpolo klub Vela Luka ove godine obilježava 40 godina od osnutka, pa će i ljubitelji ovog sporta doći na svoje. Od drugih sportskih manifestacija i ove godine će se održati Luška strka i Vela Luka outdoors, te malonogometni turnir. Izložbe i promocije knjiga ni ove godine neće izostati, ali hoće gastronomske manifestacije kao što su ribarske večeri i večer kupusa na tabak. No kroz manifestaciju večer korčulanskog maslinovog ulja i ekoetno večer ipak će se osjetiti i dašak gastronomije Vele Luke. Krajem ljeta u planu je i zatvaranje viteških igara otoka Korčule. U svakom slučaju biti će za svakoga po nešto, što znači da nas očekuje ljeto bogato brojnim događanjima. Jučer se u velikoj dvorani Pučkog otvorenog učilišta Ploče održala 10. sjednica Gradskog vijeća grada Ploča uz prisustvo 14 vijećnika.
Sve točke dnevnog reda su usvojene većinom u gradskom vijeću. Osma točka dnevnog reda bila je prijedlog za dodjele nagrada grada Ploča, a nagrada za životno djelo dodijelit će se Ani Musi za izniman doprinos u području ekologije i zaštite prirode i čovjeka u gradu Pločama i dolini Neretve. Skupna nagrada dodjeljuje se udruzi Hrvatski katolički zbor Mi iz Komina za izniman doprinos razvoja kulture i očuvanja tradicijskih vrijednosti našeg kraja i doline Neretve, te Automoto klubu Racing Team Ploče za izniman doprinos sporta i sportske kulture na području grada Ploča. Nagrade će se dodijeliti na svečanoj sjednici grada Ploča povodom Dana grada 31. svibnja 2022. godine. Općina Okrug je utemeljena 17. svibnja 1997. godine kada se administrativno odvojila od grada Trogira. Od tada je imala 4 načelnika, a sadašnji načelnik gospodin Ivica Radić je na čelu općine od 2009. godine. Od kada se administrativno odvojila, tvrdi načelnik, razvitak općine itekako je vidljiv. U posljednjih nekoliko godina realizirani su brojni infrastrukturni projekti, poput reciklažnog dvorišta, novog mosta, besplatnog dječjeg vrtića i brojnih drugih. Pa evo danas najprije svim svojim žiteljima da čestitam obljetnicu 25 godina osnutka općine. Smatram da je to bila povijesna politička odluka tog trenutka da postanemo samostalna jedinica lokalne samouprave, što se i vidi po razvoju naše općine. Puno brže se razvijamo nego kao mjesna zajednica. Odlučujemo sami o sebi, sami o svojim prihodima. Sami znamo što želimo i planiramo i nadam se da će naš razvoj ove naše društvene zajednice biti puno brži, jer sad ovi projekti koji su završeni u zadnju 5 godina, prošlog puta, nakon 20 godina što smo proslavili, ipak imamo par velikih projekata. Prvo faza katastarske izmjere, izgradili smo novi dio groblja od 160 grobnic, izgradili smo zajedno sa županijom dio otočne ceste koji nas rješava prometnog kolapsa, dobili smo most, izgradili smo reciklažno dvorište i ono što je za naše mališane i demografsku politiku najbitnije, izgradili smo novi vrtić i uspjeli smo naći prihode tako da roditeljima taj vrtić nula kuna. Svečanost proslave započela je promocijom pjesničkih zbirki Manuele Bareta Buličić u kripti župne crkve Uzvišenja Svetog križa. Manuela Bareta Buličić, rođena Okruška, u svom okrugu trajno nalazi nadahnuće za svoje umjetničko stvaralaštvo s naglaskom na čuvanje, njegovanje i revitaliziranje kulturne baštine. Pa svaki put mi zadrhće glas, svaki put, to je, tiko sam nekad ljuta na sebe što mi drhti glas i što pokazujem emociju, ali mi opet s jedne strane i drago, jer radi se o mom zavičaju, o mom okruku kojemu je sve zapravo posvećeno od prvog ričnika, pa sad drugog ričnika koji će za Svetog Tudora, pa sve ove knjižice, odnosno ove četvero knjižnje, koje je izašlo, prva dva su na okruškom govoru, a druge dvije su na standardnom hrvatskom jeziku. Eto. Pa evo, još smo pod dojmovima jer je stvarno bila jedna topla, iskrena promocija. Ideja sama zapravo je nastala kad smo razmišljali o tome, jer 17. svibnja 1997. je utemeljena općina Okrug kao samostalna jedinica lokalne samouprave. I sad smo pri tom obilježavanju 25. obljetnice želi na neki način dati nešto izvorno okruško i tu nam je zapravo bila Manuela kao prvi izbor koja piše, stvarno piše, i ja kažem, evo, ona je nekakva čuvarica baštine ovdje jer otima od zaborava puno tih riči okruških. Ona je napisala riječnik okruškog govora koji je 2015. izašao i planiramo izdati drugo izdanje. I tako smo odlučili kao općina postati zapravo nakladnik i izdati ovo njezino četveroknjižje i stvarno smo zadovoljni da smo uspjeli to realizirati i da se to uklopilo u ovu našu svečanu proslavu povodom obilježavanja 25. obljetnice osnutka općine. Nakon službenog dijela programa za sve mještane organiziran je i prigodni domjenak ispred župne crkve uz glazbenu pratnju mandolinskog orkestra, ženske klape Mindula i muške klape Okrug. Poštovani gledatelji, bilo je to sve u ovom izdanju Kartoline. Budite s nama opet za tjedan dana, a do tada lijep pozdrav!